Dvodnevna međunarodna konferencija pod nazivom Suradnja i umrežavanje socijalnih partnera na razini Europske unije za nova znanja i bolje vještine u sektoru osobnih usluga, podsektori frizeri i kozmetičari održat će se u Dubrovniku od 1. do 3. ožujka 2019. godine. Nastavak je to projekta iz operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020. koji je sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda, a sve pod nazivom Zajedništvo i dijalog za nova znanja i bolje vještine u organizaciji Hrvatskog sindikata male privrede, obrtništva, uslužnih djelatnosti, stranih predstavništava u zajedništvu s udrugom poslodavaca u obrtništvu, zadrugarstvu i malom poduzetništvu, te naravno Savezom udruga za zaštitu potrošača Hrvatske. Provedba projekta inače već je počela u prosincu u Opatiji, gdje je održana edukativna radionica Uloga Europske unije u zakonodavstvu o kozmetici, obaveze zemalja članica. U Opatiji su polaznici radionice mogli čuti zanimljiva predavanja o europskim legislativama koje se odnose i na kozmetičare i frizere, ali i na njihove klijente. Također sudionici su predstavnicima radionice skrenuli pozornost i na njihov aktivizam, društvenu odgovornost i socijalnu uključenost, a sve u kontekstu ove teme. Raspravljalo se također i o zavaravajućim i nepoštenim tvrdnjama u oglašavanju u kozmetičkoj frizerskoj praksi. Održane radionice bile su ujedno i uvod u početak kampanje pod nazivom Zdrave ruke za zdrava djela, zdrava djela za zdrav okoliš, koja se nastavlja u sklopu ove međunarodne konferencije u Dubrovniku. Kampanjom se inače podiže svijest o položaju frizera kao profesionalnih potrošača i njihovih klijenata kao potrošača i njihove društvene odgovornosti u kozmetičkoj industriji i frizerstvu. A tko će sve sudjelovati na konferenciji u Dubrovniku, objasnit će nam gospođa Blagica Kramar, koja je ujedno i voditeljica projekta. Ovom prilikom najprije želimo pozdraviti radnike u sektoru osobnih usluga, podsektor frizeri i kozmetičari, poslodavce također, kao i potrošače kozmetičke industrije. U radu konferencije sudjelovat će hrvatski i europski socijalni partneri, predstavnici u Odboru za socijalni dijalog u sektoru osobnih usluga, predstavnici hrvatskih potrošača, stručnjaci znanstveno-istraživačkih institucija iz Hrvatske, iz Europske unije, iz područja medicine, rada i okoliša, te stručnjaci iz područja ekonomije, malih, srednjih poduzeća te socijalnog dijaloga. Gospođo Kramar, možete li nam vi kao voditeljica projekta ispričati što će se zapravo sve odvijati tijekom ove dvodnevne konferencije, koji su ciljevi, koja je svrha ove konferencije? Tijekom konferencije bit će organizirana sveobuhvatna rasprava o stanju zdravlja radnika prvenstveno, o konkurentnosti malih i srednjih poduzetnika u sektoru osobnih usluga, podsektor frizeri i kozmetičari. A cilj je unapređivanje suradnje i umrežavanje hrvatskih socijalnih partnera i institucija sa međunarodnim organizacijama koje su članovi i dionici bipartitnog socijalnog dijaloga na europskoj razini u sektoru osobnih usluga, kosa i ljepota kojeg financira Europska komisija. Zatim, cilj je ove konferencije i bolja suradnja i umrežavanje hrvatskih sektorskih socijalnih partnera i hrvatskih institucija sa međunarodnim znanstveno-istraživačkim organizacijama radi jačanja sektorskog socijalnog dijaloga kroz edukaciju i treninge o europskim socijalnim politikama. Ovim projektom želimo bolji razvitak i suradnju naših nacionalnih institucija sa europskim sektorskim institucijama radi jačanja administrativnih i tehničkih kapaciteta prvenstveno hrvatskih socijalnih partnera i poboljšavanja transverzalnih vještina svih dionika u sektoru. Na primjer, etički standardi, primjena sigurnosnih pravila na radu, stjecanje stručnih znanja poslodavaca i radne snage, te mogućnost primjene i implementacije dobrih praksi u sektoru na nacionalnoj razini. Gospođo Kramar, puno vam hvala na ovim informacijama. A dragi gledatelji, kao što ste i čuli, cilj ovog projekta je edukativnim radionicama kao i konferencijama poput ove koja će se održati u Dubrovniku stjecanje relevantnih znanja i poboljšanje vještina dionika u sektoru osobnih usluga, podsektor frizeri i kozmetičari, a sve radi prilagodbe na promjene koje proizlaze iz zakonodavstva o kozmetici Europske unije, anticipacije i upravljanje promjenama radi kvalitetnijeg tržišta rada, unapređivanje sektorskih radnih standarda, a sve radi povećanja konkurentnosti hrvatskih malih i srednjih poduzeća koji prevladavaju u ovom sektoru.
Dvodnevna međunarodna konferencija Suradnja i umrežavanje socijalnih partnera na razini Europske unije za nova znanja i bolje vještine u sektoru osobnih usluga pod sektora frizera i kozmetičara, podsjetimo, održat će se u Dubrovniku od 1. do 3. ožujka 2019. godine.